Ja sam Zlatko Salaj. Ja sam se rodio ovdje gdje sada vi ovo snimate. Evo ovo moje imanje počeo sam ukrašavati 2001. godine kad sam se vratio kući sa dugih putovanja i onda sam odlučio da postavim 70.000 žaruljica da si na neki način ispunim dječaški san. To se slučajno dogodilo i zahvaljujući našim cijenjenim posjetiteljima ide svaku godinu dalje i više i više. Krenuli smo sa 70.000 žaruljica, a sada imamo više od 2,5 milijuna. To je veliki posao i bez ljubavi to ne bi čovjek mogao prema tom poslu raditi i prema ljudima. Tako da mene to na neki način veseli i dok budem god mogao, radit ću to. Djeca su oduševljena tim žaruljicama, onda pojedinim figurama i tako. Nađu oni uvijek nešto da im je interesantno.